Evo, to su primjeri. Ovdje je izorano. Evo, pogledajte. Ovdje još uvijek nije. Eno, tamo je bačen stajnjak. To je ono što smo pričali. Neko vredniji, neko manje vredan. Neko ima mogućnosti, neko nema. Eno ga, tamo jedan čovjek radi. Evo, to je baš očigledan primjer što je gospođa Olivera pričala malo čas. Krupačko polje.